Jeste li čuli kako je izgledala posljednja vizija svetog Antuna Padovanskog? Je li mu ta vizija donijela mir i spokojstvo? Kako je živio, tako je sveti Antun spremno i u duhu vjere dočekao čas prijelaza nebeskom ocu. Bio je petak 13. lipnja 1231. godine, kada je opodne Antun sišao sa svoga skloništa na orahu. Tek što je sjeo jesti s braćom, zahvatila ga je jaka klonulost. Bio bi se srušio da ga braća nisu podržala. Slabim glasom iznemogli Antun zamoli braću da ga vrate u Padovu. Želio je umriti u svojem samostančiću, blizu drage mu crkvice Svete Marije. Jedan seljak stavio im je na raspolaganje svoj privoz gdje je svetac smješten na slami. U pratnji brižljivog subrata Luke, Antun je krenuo na posljednje putovanje. Dan se već naginjao zalazu kada su stigli blizu grada. Antun je već bio pri izdisaju pa ga nagovore da svrati u Arčelu, gdje su boravila braća zadužena za Klarise. Tu je u jednoj skromnoj sobici koja se pobožno čuva do današnjeg dana, Antun krenuo u susret gospodinu. Posve iznemogao, ali još pri svijesti, zatraži sakramenat pomirenja, svetu Euharistiju i bolesničko ulje. Zatim, krajnjim naporom, izusti pjesan blaženoj djevici: O preslavna kraljice, uzdignuta iznad zvijezda. Očima punim svjetla, sveti Antun je nepomično gledao prema nebu. Što vidiš? Upita ga brat Luka. Vidim svojega gospodina, tiho odgovori umirući sveti Antun. Smrtna borba kratko je potrajala, a prilaz u nebo bio je vedar i lagan. Tako se ugasio za ovaj svijet jedan od najvećih apostola Isusa Krista i njegova evanđelja. Sveti Antun tada imao 36 godina. Kanoniziran je, odnosno proglašen svetim, za manje od godinu dana od zemaljske smrti, što ga čini najbrže proglašenim svecem u povijesti crkve. Razlog tome između ostalog činjenica da su se dogodila brojna čudesa odmah nakon njegove smrti. Ona su dokumentirana, a 53 ih je opisano u knjizi Život svetog Antuna, što je pročitano i pred papom Grgurom IX. I danas je sveti Antun poznat diljem zemaljske kugle kao čudotvorac, a svjedočanstvo o njegovom zagovoru su doista nebrojno u svakom narodu. Sveti Antun je poznavao, volio i propovjedao riječ Božju izvanredno. Proglašen je doktorom crkve 1946. kao doktor evangelikus od strane pape Pija XII. Samo je 33 sveca počašćeno ovom titulom. Crkva ga je proglasila naučiteljem zbog njegove jake čežnje i oduševljenja za širenjem evanđelja i života po poruci Božje riječi. I mi smo pozvani biti evangelizatori po njegovu uzoru i svetosti. Antun je posjedovao briljantan talenat naučavanja i propovjedanja. Svojim životom, naporima, molitvom postao je bez sumnje sličan Isusu. Bio je sjajan u tome da ljubeći Božju riječ i razumijevajući je donese je i prilagodi svakodnevnim situacijama života. Upravo tu crkva naročito želi nasvjedovati svetog Antuna. Naučimo od svetog Antuna značenje prave mudrosti. Kada Duh Sveti zahvati dušu, on je ispunjava svojim plamenom i daje da zahvata i druge, rekao je sveti Antun.